Svijet je dualan, istina, laž, muško, žensko, plus, minus, dan, noć. Mnogo je primjera u ovoj našoj opstojnosti. Mogli bi nabrajati jako dugo. Šta je krivo, a šta pravo? Da li je dan dobar, a noć nije? Šta je istina, a šta laž? Minus je loš, a plus dobar. Tko vam daje potvrdu da je tomu tako? Većina ili autoriteti? Koji su njihovi argumenti? Osobni interesi ili Božja providnost? Žena je manje vrednija od muškarca. Tko to tvrdi? Jači spol, zar ne? Goloruki narod je u pravu, a država ima oružanu silu, zbog čega? Sila je argument za pobijanje činjenica. Znanost, nauk vjere, dvije oportune riječi u jednoj rečenici. Vjera u religiji je dogma, ima malo povezanosti, jer o dogmi se ne raspravlja, barem ne naučno dokaznim postupcima. Religija i nauka, to je pseudoznanost, lažna znanost. Ništa nije znanstveno ako s jedne i s druge strane nemate podjednaki broj jednako kvalitetnih znanstvenika sa jednakim tretmanom u javnosti i sa jednakom potporom u logistici prilikom istraživanja i utvrđivanja svojih teza. Sve suprotno od ovih postupaka je laž, pseudoznanost. U pravu bi rekli ravnopravnost pravnoga oružja. U sportu imate jednake kondicije za sve učesnike. Recimo olimpijski bazen, svako ima svoju traku za plivanje i tko prije dopliva, pobjedio je. Pobjednik je sposobniji u jednakim uvjetima. Apsolutna istina je imaginarna ljudima na ovom nivou razvoja i svjesnosti. Ljudi sude iz predrasuda, pristrasnosti, koristoljublja i osvete. Različitost daje napredak. Plus i minus daju elektricitet, nužan za energiju na ovom stupnju ljudskog razvoja. Žena i muškarac stvaraju novi ljudski život. Majka ga nosi 260 dana ispod svog srca, a muškarac svoju snagu treba koristiti da zaštiti obitelj, a nikako da tu snagu okrene u destrukciju sebe, obitelji i drugih dobrih ljudi. Mudar čovjek će saslušati drugog čovjeka sa punim poštovanjem, bez obzira tko ili šta je on. Bez ponižavanja, jer mudar čovjek za to nema potrebe. Mudar čovjek razumije i trudit će se dokazati istinom svoj stav, svoju namjeru. Nikada neće obmanjivati ili nekoga siliti kako bi postigao svoj cilj. Mudar čovjek cijeni tuđe mišljenje i borit će se da i druga strana može iskazati svoje mišljenje, jer i noć ima svojih prednosti. Samo u mraku jasno vidite sjaj zvijezda. Svaki drugi pokušaj nije znanost, nije dobar za razvoj ljudske vrste. Sve drugo je pseudo. Hvala na pažnji i veliki pozdrav.